Donosi nam sijaset zapleta novih, donosi nam puno glumačkih osvježenja, Petar Božović, Branka Katić, Frano Lasić i drugi, i ovi mlađi novi. Tako da mislim da je ovo od prve do sada meni najzanimljivija sezona. Ova serija ipak, u odnosu na sve ostale, ona je prva došla da promijeni kompletnu sliku u Srbiji o snimanju serija, o ovom tipu serija, sve ovo kasnije što je došlo, zapravo su pokrenuli ubice mog oca. Ovo je nešto što najviše volim da radim od svih serija i nešto što je onako Nataša napiše uvijek kako treba za mene i za sve i prosto je zadovoljstvo raditi s ovim kolegama bez tenzije, trzavica. Ovdje je zaista jedna atmosfera divna i mogu reći da se osjećam kao kući sa porodicom.